Bog nije Bog mrtvih, nego Bog živih. Sa ovom mislijom bi počeo ovu emisiju potpoti u župi Svetog Petra i Pavla u Kašini u Republici Hrvatske. Na želju gledatelja pozdravljam župnika Večasnog Dražena. Hvala Isus i Marije, drago mi je da ste sa nama. Uvijek budi hvaljen, lijepi pozdrav i vama i svim vašim gledateljima. Kako pomoći obitelji u ovim teškim vremenima, nešto smo kazali, možda i da ih ohrabrimo? Pa je, u svakom slučaju rekli smo da su obitelji najmanje stanice ljudskog društva, ali temeljne, i da vidimo danas neumorne juriše sotone na naše obitelji da bi razbio te obitelji. Zato danas ima toliko razdora i toliko raspadanja obitelji, toliko rastavljanja. Jel? I znamo tamo gdje se muž i žena rastave, da je došlo do velike povreda i to kao da se njihovo srce prepolovio, ali to ostavlja traga i na djeci. No, vidio sam mnoge brakove i mnoge obitelji koje su bile i razorene i jako povrijeđene i ranjene, kada smo te obitelji opet doveli Isusu. Znači, Isus je liječnik. On je liječnik i naše duše i tijela i međuljudskih odnosa. I tako da, kada dovedemo te obitelji Kristu, znači i kada ih izložimo Gospodinu njegove milosti, znači i kada oni sami počnu tražiti od Krista pomoć, jer ljudi znaju u svojim nevoljama ići na kriva mjesta, rekli smo i vračarima, i onda se predaju malo gatarima, pa onda odlaze tražiti hođene zapise i tako dalje. Oni traže pomoć, ali ne znaju gdje na pravom mjestu dobiti pomoć, onda odu na kriva mjesta. Kako kaže Bog u Hošeji, moj narod gine, moj narod propada zato što nema znanja. Jel? Tako da ako i dovedemo Isusu i ako oni razumiju koja je svrha Božja za obitelji, kako živjeti blagoslov u obitelji, moramo ih poučiti, onda će oni u Bogu vidjeti gdje se nalazi i što im se događa. To je nešto ono što bi volio svakako spomenuti za obitelj. Dvije stvari koje su ključne je praštanje i sijanje ljubavi, svakako blagoslivljanje. Kad bi svaki dan blagoslivljali svakog člana svoje obitelji, kroz tu snagu blagoslova puno toga bi se promijenilo, a zlo bi se razbilo. Ali jedna od tih stvari je i to praštanje, gdje kaže u poslanici Efežanima, neka sunce ne zađe nad vašom srdžbom i ne dajte mjesta đavolu. To znači, prije nego što idemo na spavanje, prije nego što je sunce zašlo, morali bi se pomiriti, ako smo se taj dan posvadili. A znate da uvijek ima 100 u obitelji gdje se radi, pa onda ima malo napetosti, onda u toj napetosti reagiramo na krivi način, pa se lako povredimo. I ako se ne oprostimo, to se samo skuplja dok ne eksplodiramo, pa bude velika šteta. Zato ne skupljati te stvari i taložiti, nego kaže, neka sunce ne zađe nad vašom srdžbom. I ne dajte mjesta đavu. To znači, ako smo išli na spavanje, a nismo se izmirili, dali smo mjesta đavu. Đavo radi, a znamo koji je đavo cilj. Uništiti to zajedništvo, uništiti ljubav, još više raditi. No, zato da bi pobjedili to i da đavo ne bi dali prostora, jako je važno da se u svakoj obitelji svaki dan događa oproštenje i pomirenje. Da se pomire. No sad, ako je neko nekoga povrijedio, pitanje je uvijek, a tko će prvi učiniti korak pomirenju? No, muško ponosno kaže, neću ja, žena, ona mora biti podložna mužu. A žena kaže, neću ja, nisam ja kriva, muž je kriv. I tako se mogu okrivljavati i da ni jedan ne želi učiniti prvi korak ka pomirenju. No, mudro je, kako sveci preporučuju, tko će učiniti prvi korak pomirenju? Znate tko? Ne onaj tko je kriv, nego tko? Onaj tko je duhovno jači. Đavo je sve jedno tko je kriv, jel tako? Đavo je sve jedno tko je kriv. Đavo je samo važno da je razlog između njih. A tada onaj tko je duhovno jači će prvi činiti korak i reći drugoj osobi, Amor, nije važno tko je kriv, ajmo se izmiriti, oprostiti meni što sam ja tebe povrijedio, ja tebi opraštam, ajmo van iz takvog stanja, ostavimo to iza sebe, predajmo to u Božje ruke, neka on to uništi, ajmo da naše srce bude u miru. Zato ta obiteljska molitva isto jako puno pomaže, ako budu svaki dan imali obiteljsku molitvu ili bračni parovi ako zajedno mole. Kaže, obitelj koja zajedno moli, zajedno i ostaje. Zato što pomolite, nećeš moći zajedno moliti ako se nisi izmirio, mora se najprije izmiriti.
No, i kaže, kod toga pomirenja je jako važno da ne gledamo u drugoj osobi neprijatelja. Nije druga osoba u obitelji koja te povrijedila, jer te najviše može povrijediti ona osoba koju si najotvorenija. To znači, to je tvoj supružnik, ili tvoja djeca, ili tvoji roditelji. Jel? No, međutim, nisu oni tvoji neprijatelji, nego je đavo tvoj neprijatelj koji kroz njihove slabosti radi da bi te povrijedio. I ako to znamo razlučiti, da se ne borimo protiv osobe, znači, nego se borimo protiv đavola koji preko slabosti napada, onda znamo da se protiv đavola možemo boriti samo na jedan jedini način. Tako da praštamo, da blagoslivljamo i da molimo, evo Gospodine, neka tvoja ljubav kroz mene teče u tu osobu. Neka se tvoja ljubav kroz mene izlijeva u njegovo srce. I neka uništi sve to zlo koje je bio temelj i osobna đavola da me kroz tu osobu napadao. Tako da ta molitva, praštanje, sijanje ljubavi, znači da svaki dan kroz ljubav učinimo jednu gestu ljubavi da usrećimo tu osobu. Kad budemo sijali ljubav, onda ćemo ljubav i žeti. Sveti, sad to ne znam koji, treba bi provjeriti, Sveti Vinko Paulski ili Ivan od Križa je rekao, gdje ne nalaziš ljubavi, moraš je najprije posijati pa ćeš je onda i žeti. Znači tamo gdje u obitelji ne nalaziš ljubavi, mi bi voljeli žeti ljubav, a sijemo kritike, sijemo prigovore, stalno negodujemo, stalno mrnemo. I ono što smo posijali, to ćemo i žeti. Hoćemo žeti ljubav. Šta moramo raditi? Moramo sijati ljubav. Svaki dan, u život svoga bližnjega, sijati ljubav. Ljubav je domišljata. Učini nešto lijepo i usreći, kako iskažemo ljubav djelima. No i kad iskažemo ljubav, drugoj osobi ta ljubav utječe na čovjekovo srce, kaže da je ljubav jaka kao smrt. Da će rastopiti najledenije srce. I onda će promijeniti. Ljubav uvijek mijenja i ozdravlja odnos. Tako da bi to trebalo. A da bi mogli biti sijači ljubavi, naravno da moramo biti na izvorima ljubavi, a izvor ljubavi je Bog. Bog je izvor te ljubavi. Zato je, opet se vraćamo u molitvi, ta molitva nam toliko važna da budemo povezani sa izvorom. Hvala da ste tako lijepo nam ovo razložili. To znači da nam Božja riječ, da sa Božja riječ se možemo izlječiti. Je, svakako. Znači, u knjizi Mudrih izreka, 4. poglavlje, 20. do 22. redak, kaže jako lijepo o Božoj riječi, kaže, sine moj, pazi na moje riječi, prigni uho svoje mojim besjedama, ne gubi ih nikad iz očiju. Moje riječi, pohrani moje riječi usred srca svoga, jer su moje riječi život onima koji ih nalaze i ozdravljenje svemu tijelu njihovom. Na dva karizmatska susreta sam obradio temu po sat vremena, to znači 2 sata o ozdravljenju kroz Božju riječ. Dakle, neki ljudi, spomenuo bi možda Dereka Princa, koji je bio jedan od najvećih bibličara u prošlom stoljeću, koji je, dakle, interkonfesionalni propovjednik bio, ali je toliko bio otvoren mnogim katoličkim crkvama, je držao duhovne obnove od samog pape Ivana Pavla II. Je primio priznanje za svoje djelo. No, on je kao mladi filozof bio je jedan od najboljih studenata u Cambridgeu zadnja 3 stoljeća. Bio je filozof i počeo čitati Božju riječ kao nevjernik. I dok je čitao tu Božju riječ, on je osjetio kako ga Božja riječ mijenjala. A učinio pogrešku da počne možda sa Starim zavjetom, jer onda kad čitamo Stari zavjet, onda ima puno nerazumljivih mjesta, trebalo bi imati nekoga koji bi nas pratio, koji bi nam mogao protumačiti, koji bi nas vodio kroz tu riječ. No, i dok je bio u vojsci pa je čitao tu riječ, dok je čitao tu riječ, onda su mu se vojsci drugi rugali kako on čita Bibliju. On je zaklopio pa nije čitao, znači više Božje riječi jer nije baš previše razumijevao. Onda nakon nekog vremena su mu rekli, čuj, za tebe je bolje da čitaš Božju riječ, Bibliju, jer dok si čitao Božju riječ imao si više strpljenja, bio si bolji čovjek. I da mi, ja sam počeo o tome razmišljati i stvarno sam vidio da kad sam čitao Božju riječ, da je Božja riječ mene mijenjala. Jer kad mi čitamo Božju riječ, znači Božja riječ nisu ljudske misli, nego Božje misli, a Božja riječ kad sjeda u nas, u naše srce, ne vraća se Bogu bez ploda, nego čini ono što je Bog htio i obistinuje ono zbog čega ju je poslao. Božja riječ su nebesa stvarana. Božja riječ ima nadnaravnu snagu. I kad mi tu riječ stavljamo u svoje srce, ona stvarno donosi
ozdravljenjem u naše, naše živote. Znači, i za dušu i za tijelo. Isus kaže, vi ste već čisti po riječi koju sam vam govorio. Znači, sama Božja riječ već čisti i naš duh. Mijenja naš karakter, oblikuje naš mentalitet da počnemo razmišljati na Božji način. Jel? Toliko je Božja riječ snažna. No, i taj Derek Prince, kada je jedanput bio bolestan, imao, zaradio u vojci ekcem kože, neizlječivu kožnu bolest, i tak je ležao odvojen, separiran, i nema dovoljno vremena za Božju riječ, i onda je vidio kakve su Božje riječi život onima koji ih nalaze i ozdravljenje svemu tijelu njihovo. Ali uvjet je, sine moj, pazi na moje riječi, prigni uho svoje mojim besjedama, ne gubi ih nikad iz očiju i pohrani moju riječ u srca svoga. Znači, ko četiri upute kad čovjek navečer i kroz šest mjeseci kak je takva Božju riječ čitao, znači je ona učinila da je postao i fizički zdrav. Tako da Božja riječ stvarno donosi ozdravljenje i našem tijelu, i našem duhu, i našoj psihi, jer počnemo primati Božji mentalitet i počnemo na stvari, na život gledati Božjim očima. Presmano pomijenili smo blizu Gospodine svetišća Marija Bistrica, posle dosta ljudi posjete i ostala svetišća koje je Trsat, Gospod u Osinju i tako naprijed. Ali vjerojatno kad posjetimo, idemo na hodočašće, si uzmemo vreme za sebe, tada možemo i bolje zaroniti da smo bliže Bogu. Svakako. Znači, kak i ovdje, znači tako sad, u Međugorju se postavlja pitanje autentičnosti, ali kad dođete na jedna takva mjesta gdje se ljudi ispovijedaju i gdje je puno molitve, rekli smo malo molitve, malo snage, a puno molitve, puno snage. Znači, to je jako puno molitve, jer jako puno ljudi tu dolazi i puno se moli. I znači, to je onda atmosfera i ozračje molitve. I kad ljudi dođu u jednu takvu atmosferu molitve i ozračje molitve, znači gdje je duhovna klima pročišćena, puno lakše se otvaraju za Božju milost i puno lakše dobiju. Znate, a pogotovo ta zagovornička molitva, znači naše nebeske majke, majke Kristove, spasiteljeve, znamo da je Isus prvo čudo učinio u Kani Galilejskoj na nagovor Marije. Izgleda kao da se malo naljutio, šta se sa tim ženom miješaš, još nije došao moj čas, ali je učinio. Znači, ono što je zanimljivo, prvo čudo je učinio, kaže da kada su ovi popili sve vino što su imali, kad su se ponapili, onda im je još umnožio vino. Još im je umnožio, možda im nije trebalo, ali nije odbio molitvu svoje majke. Tako mi kad molimo, Gospodin teško odbija ako je nešto po njegove volji. I kad imamo zagovornike, kad imamo, znači, teške situacije ili velike potreba, onda je jako lijepo ako imamo molitvenu zajednicu ili više molitelja koji mole za našu nakanu. Tada te zajedničke molitve pojačavaju moć molitve i daju Bogu više prostora da u kraće vrijeme može više za nas učiniti. No, a onda koliko Marija koja je savršena zagovornica i onda sveci naši koji su Božji ugodnici, koji sada tamo u slavi slave časte Gospodina Krista i Oca i Duha Svetoga, i kada oni još za nas zagovaraju, pa neka bude što više zagovornika, bit će još više milosti i neka bude naše srce otvoreno za te milosti koje nam dolaze po tom zagovoru. Tako ljudi kad dolaze u ta svetišta, upravo tu milost mogu doživjeti, kažem opet, ako su srca otvorena. Uvijek je važna ta dispozicija otvorenog srca. Ali kad ljudi dolaze na tako svetište, onda je njihovo očekivanje malo drugačije nego kad redovito samo dolaze u župu. Često puta je problem da ljudi dođu u župu obaviti nedjeljnu svetu misu. I to je sve što imaju. Oni su obavili, ali nisu se promijenili. Koliko puta znam reći ljudima, vi niste došli ovdje da bi obavili svetu misu, nego ste došli ovdje da bi susreli, da bi se susreli sa svojim Ocem, sa Spasiteljem, sa Duhom Svetim, da bi doživjeli Božju ljubav. Vi njemu donosite svoje terete, brige, probleme, on će to uzeti, on će vam dati svoju snagu. Jer onda znam isto postaviti pitanje kad ljudi ne dođu redovito na svetu misu, jer želite Božju pomoć u životu? Pa žele. Jer vam treba puno ili malo? Pa puno. Kako će vam Bog dati ako ne dođete? A kak da vam Bog dade? Pa zato dođite na misu, to nije radi Boga nego radi vas. Jer kad vi dođete, vi njemu date svoje terete, probleme i bolesti i slabosti,
On to uzme, on da vama svoju snagu i pomoć i zaštitu. Ali ako niste došli, a kako će vam dati? Zato velim, su to mjesta kad ljudi dođu i na svetu misu, gdje mogu primiti, znači to je jedna oaza Božje ljubavi i milosti, gdje mogu primiti Božju milost. A velim, kada su takva svetišta, tu dođu ljudi s jednom posebnom dispozicijom i očekivanjem gdje su njihova srca još otvorenija za tu milost. Vjerojatno treba napomenuti i duhovnu obnovu koja je vjerojatno potrebna i imati iskustva da je ljudima ovo doba duhovna obnova i potrebna. Je. U svakom slučaju za obnovu jednog društva ili jednog mjesta ili čitave jedne župe, ta duhovna obnova jako, jako puno znači. Mi smo ovdje u Kašini, kad sam sad župnik, negdje oko otprilike pola godine, imali već jednu duhovnu obnovu koja je bila na početku adventa, a sad na početku korizme, dakle drugi tjedan, ćemo imati ovdje duhovnu obnovu. I onda kroz tu duhovnu obnovu obrađujemo one teme koje imaju povezanosti sa ljudskim životom. Prije smo dakle, u adventu govorili o tom prokletstvu, nasljedno prokletstvo, gdje su se ljudi otvorili kada su išli na kriva mjesta, što im se to događalo i zašto te sile vladaju u njihovom životu. Tako da ljudi to prepoznaju, da prepoznaju uzroke zla koje im se događa, da se pokaju, da mole za oproštenje, da se zatvore ta vrata, jer tako i da kroz obraćenje uđu u blagoslov. No, a sada idemo korak dalje i želimo govoriti o vjeri, kako vjera funkcionira. Jer, znači, nemoguće je bez vjere Bogu ugoditi. I svi Božji blagoslovi koje nam Bog želi dati su duhovni i mi ih možemo primiti samo, znači, samo kroz vjeru. Neko je lijepo rekao da vjera je to prodor u nadnaravni svijet Božje stvarnosti. Uzimanje Božjih blagoslova iz tog duhovnog svijeta, iz duhovne stvarnosti, blagoslova koji su duhovni i prenošenje tih istih blagoslova najprije u naš duh, u naše srce. Znači, i onda kada zahvaljujemo ti blagoslovi koji su duhovni, najedanput se počinju pretakati, fizički manifestirati i očitovati u našim životima. Zato je ta vjera toliko važna, pa ću prvi dan baš prikazati kako, znači, kroz vjeru dobiti te blagoslove, primiti, znači koji su duhovni, primiti ozdravljenje od Boga. Znači za duh, dušu, tijelo na svim razinama. Onda ćemo drugi dan govoriti o tom iskustvu živoga Boga, što je ili Karl Rahner, veliki isusovački teolog u našoj crkvi, je govorio na latinskom o opciju fundamentalis, o temeljnom opredjeljenju za Krista. Što je ključno, znači taj doživljaj iskustva živoga Boga. Tako da se čovjek za njega opredijeli, da mu se preda, da Krist stvarno bude naš spasitelj, tada počinjemo živjeti s Kristom i taj nadnaravni potencijal. A treći dan ćemo baš govoriti o braku i obitelji. Znači, kako liječiti brak i obitelj, onda će navesti 8 stvari koje mogu ljudima pomoći kada se suočavaju sa tim stvarima. I općenito, kada govorimo o duhovnoj obnovi, znate, poslije Domovinskog rata 1991. se jako puno govorilo o potrebi duhovne obnove, gdje su ljudi shvaćali da bez duhovne obnove, znači obnove čovjekovog srca i čovjekovog duha, neće biti niti druge obnove. Neće biti ni materijalne na pravi način, neće biti ni obnove međuljudskih odnosa, neće biti ni obnove društva, ni na kojoj razini. Ako se obnova ne dogodi, znači ta duhovna obnova, nego čovjekovo srce ostane i dalje zatrovano, znači i dalje bolesno, znači puno ili mržnje, ili grijeha, ili gramzljivosti, ili lakomosti. Svima nam je jasno da bolesno srce ili bolestan čovjekov duh stvara bolesno društvo. I ovo što se u društvu događa, samo nam govori o stanju čovjekovog srca. Vidimo koliko nam je ta duhovna obnova danas potrebna, jer kada Bogu damo prostora i otvorimo vrata, tada Bog dolazi da bi izliječio naša srca, a onda kroz to počinje liječiti, kad liječi naš život, pa liječi naš brak, pa liječi našu obitelj, pa počinje liječiti našu župu, pa počinje liječiti našu obitelj. To se širi poput kamenčića koji je bačen u vodu, pa on stvari jedan krug, pa taj krug stvara drugi krug, pa taj drugi krug stvara treći krug, tako i to isto kada doživimo to izlječenje. Zato nam je ta duhovna obnova danas toliko važna. Ali trebamo to Kristovo ljubav, svetlo, što dobijemo i donositi med obitelj, na posao. Da, naravno. Gospodin nas poziva da budemo njegovo svjetlo,
i da budemo njegova sol i između ostaloga, znači ono što bi volio potaknuti i sebe i druge i što znam pitati svoje župljane, znači šta radi sol, da se podsjetim, ona malo je soli dovoljno da začini hranu i da da ukus hrane. Malo pravih kršćana, koji su pravi kršćani, Kristovi vjernici, nose njegovo spasenje i ljubav, a oni znači začine i daju ukus društvu. Oni promijene ukus društvu. Tako da je to jako važno. Pitam onda često puta da li mi začinimo nekome život ili zapaprimo. A zapapriti to je nešto negativno. Svi znamo zapapriti nekome kada reagiramo na krivi način, da bi začinili, da bi dali Božji ukus ovom svijetu. Promjenu mentaliteta, moramo biti Kristova sol. Znači, moramo biti kanali Božje ljubavi. Opet kažem, moramo doći na izvor ljubavi, biti povezani s Bogom i pustiti da ona kroz blagoslivljanje, kroz molitvu za te ljude, kroz oslobađanje ljubavi, kroz svjedočenje, da se ta Božja ljubav kroz nas širi i na druge ljude, na našu sredinu, tu gdje živimo, i da utječe na te ljude. Pokojni profesor Ivančić je jako lijepo rekao da nismo mi kršćani ti koji možemo promijeniti ovaj svijet ili ikoga spasiti. Ali možemo puno učiniti. Kaže, donesimo Krista u ovaj svijet. Mi kršćani smo Kristonosci. Donesimo Krista u ovaj svijet i On će ga spasiti, On će ga promijeniti. To je naše poslanje. Znači, tako da možemo ljubav, rekli smo da je jako važno biti sijač ljubavi, jer će ljubav donijeti Božju ljubav u ovaj svijet. To je ovom svijetu toliko potrebno. To je našim obiteljima toliko potrebno. To je ljudima na radnom mjestu. Kada budemo blagoslivljali i kada budemo molili za nje i kada budemo sijeli ljubav, možda će se u početku odupirati, možda će se rugati. Ali kad to zlo u njima i taj grijeh i rane u njima koje je grijeh stvorio, kroz tu ljubav će nestajati, Bog će liječiti i na jedan put će oni shvatiti, pa mi želimo imati to što oni imaju. Znate, kad sam kažem, samo jedna osoba koja nosi Krista i ljubav može utjecati na promjenu čitave svoje sredine. Gledamo jednu majku Terezu koja je nosila Krista u ljubav, gdje god je ona dolazila, atmosfera se mijenjala. Je li ti ljudi koji su bili ostavljeni da umru, nezbrinuti i bačeni tamo na... Samo jednog Damjana Devestera, apostola Gubavaca, kada je došao na otok Gubavaca, otok koji je bio otok smrti, očaja, bluda, raspuštenosti, a kroz određeno vrijeme kad je on misionario, naravno nije bilo lako. Bilo je puno otpora, puno duhovne borbe, ali kažem, Božja ljubav se nadvlada. Taj otok kroz njegovo služenje gdje on nosio tim ljudima Krista i sijao ljubav, i bio kanal Božje ljubavi i učio te ljude vjerovati, znači taj otok je postao otok ljubavi, otok radosti, otok pjesme. Znači mi kršćani doista imamo tu snagu Božju, silu života, nadnaravni potencijal da promičemo kulturu života i ljubav i spasenja. Donesemo Isusa i kada donesemo Isusa u svoju sredinu, znači tada njegovo kraljevstvo počinje djelovati tamo gdje mi nosimo Krista. Kada imate svete mise, veća slavlja u vašoj župi? Pa glavno sada slavlje za koje se pripremamo, naravno osim Božića, Uskrsa i ovo što je redovito kao i svim ostalim župama, glavno slavlje u našoj župi je sada 29.6. kada je blagdan svetog Petra i Pavla. Znači, toga dana ćemo ove godine proslaviti 800 godina svoga postojanja. Jer to je jedan veliki jubilej, malo koja župa u Zagrebačkoj nadbiskupiji se može pohvaliti takvom dugom povješću. Tako da se i za taj jubilej pripremamo na razne načine, gdje će biti na kulturnom području manifestacija razne i na duhovnom području, i vjerujemo da će i kardinal onda biti zajedno s nama toga dana, da se proveselimo tome, da zahvalimo Bogu za sve što je kroz ti 8 stoljeća milost Božja učinila u ovoj župi. Što bi položili na kraj misije ove vrlo bogate našim gledalcima? Pa želim ih od srca pozdraviti i želim samo napomenuti jednu stvar, da ne zaborave ko
koliko su vrijedni i dragocjeni u Božjim očima. Bog vas je stvorio. Sveti Augustin je rekao, za sebe si nas stvorio Bože i nemirno je naše srce dok se ne smiri u tebi. Tako želim napomenuti da će i vaše srce biti nemirno dok god se ne smirite u Bogu. Bog vas je stvorio i On ima svrhu za vaš život i tu svrhu ćete moći ispuniti jedino ako se povežete s Bogom. On je izvor vašeg života i On je izvor te ljubavi. Kada pronađete Boga, onda ćete pronaći sebe. Onda ćete u Bogu znati svrhu svoga života i uz njegovu milost ćete i ostvariti, biti sretni. No i želim samo reći da često puta navraćate Bogu. Kako je Bog rekao jedan put u molitvi jednom svecu, često puta mi dođe u molitvi da te podsjetim koliko si mi vrijedan i dragocjen. Tako kad vi idete Bogu i kad u molitvi idete u zajedništvo s Bogom, On će vas podsjetiti koliko ste mi vrijedni i dragocjeni i tada ćete početi u povezanosti s Bogom živjeti njegov božanski potencijal. Budite ljudi molitve, budite ljudi Božje riječi i neka Božja ruka bude nad vašim životom, neka Božja ljubav sija u vašim životima. Evo, želim iskreno da budete blagoslovljeni i kanali Božje ljubavi u vašim životima za vaše bližnje. Po Božji providnosti sam gostio veličasnog Dražena. Ja bih se vam u svoje ime, u ime naših gledatelja, gledateljica i slušatelja zahvalio za sve riječi, da ste nas lijepo primili. Razmišljao sam, riječ hvala je premalo, zato ću zaključiti, neka vam dobri Bog naplati na nebo za sve što ste napravili i još ćete napraviti za ljude. I ako dobri Bog da, pa se vidimo na nebu. Da, ako ne i prije, ako Božja providnost to omogući. Da budemo suradnici jedni s drugima za izgradnju širenja Božeg kraljestva. I ja vama želim puno uspjeha i neka vas Bog svima blagoslovi vas, vaš rad i vaše gledatelje. Hvala lijepo. Poslijedili se pa budemo sa o lijepim pozdravom. Hvala Isus i Marija. Do sljedećeg susreta u vašoj misiji Pod putem.